Dogodovštine iz Vilinskog kraja sad ispričati valja. Djeco, poslušajmo priču za laku noć. Svakog dana pričica jedna za laku noć, da djeca mirno snivat mogu poći. Čitavanje Ana Bilić-Udovičić. O stvaranju svijeta. U mračna doba, kada još nije postojao svijet kakvim ga danas poznajemo, vladao je bog mrtvih Pikutik. Gospodario je on dušama koje je pokosio u prošlom životu majčice zemlje. Od nekadašnjeg svijeta nije ostalo ništa doli tmine i bezlične materije. Što se dogodilo i zašto je nestalo starog svijeta, nitko nije mogao reći, jer nitko nije preživio tko bi mogao ispričati bilo što. Vladao je tako Pikutik vjekovima sve dok se nije umorio i zaželio društva. Stoga odluči on stvoriti si družicu iz bezlične mase što je ostala od prethodnog svijeta. No kako je upravo u toj masi bila satkana životna energija tisuća mrtvih, njegova družica posta nešto sasvim drugo no što je on želio. Od prvog trenutka ničim nije bila zadovoljna. Uvijek je nešto tražila i molila. Što god bi Pikutik učinio, nije joj bilo dovoljno. Ništa je nije moglo zadovoljiti. U početku joj je smetala tmina u kojoj su živjeli i pekle su je oči. Zato zatraži od Pikutika da posegne još jednom za bezličnom masom i iz nje izvuče svjetlo. I on tako i učini. No Pikutikova Dragana nije ni tada bila zadovoljna. Dosadilo je lebdjeti u ništavilu i zaželi se tla pod svojim nogama. Iz bezlične mase Pikutik stoga stvori zemlju. No zemlja joj bijaše pusta, pa Pikutik stvori brda i planine, rijeke i jezera, mora i oceane i još svakakvih čuda. Iz bezlične mase prospe cvijeće i razno bilje po zemlji, kako bi je što bolje uresio za svoju Draganu. Mislio je Pikutik da će kad uredi svoj novi dom, njegova Dragana napokon biti zadovoljna, no grdno se prevari. Odmah nakon što je lijevom rukom zagrabila klasje žita, a u desnu ubrala crvenu jabuku, zaželi se ona društva. No Pikutik je ovaj put bio odlučan, nije više želio udovoljavati svojoj ženi, morala se zadovoljiti onim što je imala. No lukavo je žensko srce i još jednom nagovori Pikutika da joj ispuni želju. O njoj stvori životinje. I uistinu, bila je ona zadovoljna duže no inače i dugo ništa nije tražila, pa Pikutik odahnu. No čudno je to bilo njegovo žensko stvorenje, nikad zadovoljno, nikad sretno. Uskoro je dosadi jahati na žirafama, odlaziti na rijeku s antilopama, loviti s lavovima, zavijati s vukovima i letjeti s orlovima. Još jednom dođe ona pred svog muža i odlučno reče: dragi mužu, dolazim pred tebe s posljednjom željom, više nikad ništa neću tražiti. Pikutik samo pomisli koliko li se puta dosad naslušao istih riječi. Njegova Dragana nastavi: vidiš li ovo klasje što držim u svojoj ruci? E pa želim da mi stvoriš nekoga tko će se brinuti za njegovo zrnje. Jer, dragi mužu, u ovom zrnju zgusnuta je životna energija isto onoliko snažna poput one bezlične mase iz koje si ti mene stvorio. Od ovog zrnja nastaće prah koji će, ako se svakodnevno unosi u tijelo s vodom i vatrom, stvarati čarobnu materiju koja čuva život. Čarolija te materije jest u tome što ujedinjuje sve elemente, zemlju, vodu, vatru i zrak. Stvori mi oni koji će upravo zbog te čarobne materije ovladati ovim svijetom. Tad ću se napokon povući s tobom u bezvremenost i bezprostornost kako bismo napokon mogli uživati u bračnoj zajednici. Pikutik pozorno sasluša svoju ženu. Odlučio je udovoljiti želji, ali i poslužiti se lukavstvom kako više nikada ne bi zaželila želju. Posljednji put prihvati se on stvaranja. Stvori on čovjeka da pazi na klasje žita. Od njegova je zrnja pravio čovjek brašno koje je mijesio s vodom i pekao na vatri. Najljepši miris što ga je svijet ikad osjetio širio bi se tada. Naposljetku je čovjek jeo taj kruh koji mu je davao snagu i čuvao zdravlje, te je upravo zbog njega uspio ovladati svijetom. Tako je čovjek kao peti element s pomoću najsavršenijeg izuma, živototvorne materije zvane kruh, ujedinio sve ostale elemente. No Pikutik se odluči poigrati s jabukom, kako bi mu obje ženine ruke bile slobodne kada siđu u bezvremenost i bezprostornost.
učini on jabuku kraljicom među voćkama, učini je najljepšom, najslađom i najmirisnijom, ali isto tako i opasnom. Bijaše to stablo razdora između muškog i ženskog roda, stablo neograničenih ženskih želja i muževljeva naivnog ispunjavanja, baš kao što su to bili Pikutik i njegova Dragana. Zbog jabuke je ljudski rod upadao u nedaće i ratove. Koliko god je kruh vraćao spokoj i mir među elemente svijeta, isto je toliko kaosa unosila jabuka, dok su ljudi zbog njezinih opojnih vrlina naivno mislili da donosi mudrost. Zadovoljan je bio Pikutik u svom besprostornom bezvremenu. Napokon je mogao odahnuti. No njegova žena nije bila sretna kako je ispao ljudski rod koji je zaželila da joj muž stvori. Bila je posramljena kako su ratoborni i nemilosrdni bili ti stvorovi, stoga više nikada ništa nije poželjela. Ljudi su uskoro počeli slaviti Pikutikovu družicu kao božicu života, jer premda je svijet stvorio sam Pikutik, da nije bilo nje i njezinih želja, ljudski se život nikada ne bi dogodio i ništa živa ne bi danas kročilo zemljom. Zato je narod upravo i nadjenu ime Živa. Obično su je predstavljali kako sjedi s ukrasom poput sunčevih zraka na glavi, ogrnuto je lakim ogrtačem, golih grudi i ramena. U ljevoj ruci držala je klasje žita, a u desnoj jabuku, baš kako bi uvijek podsjećala da je žitom udahnula život, a jabukom donijela razdor. Tekst čitala Ana Bilić Udovičić, audioprodukcija Nikola Balvan.